baš smo kolega Perić i ja komentirali kako nismo imali snijega kad su bili zimski praznici, a sad kad su proljetni praznici imamo snijega. No, očekujemo da bez obzira na ove snježne padaline zapravo to neće biti tako dramatično. Mogli ste čuti, upravo smo održali i sastanak stožera zimske službe i doista i ovoga puta zagrebačke ceste i zimska služba ne samo da su u stanju pripravnosti, nego su već i na terenu i očekujemo da će se tijekom današnjeg dana sve do trenutka dok ne padnu temperature i dok se ne počne lediti, da će znači te službe krenuti znači sa samim soljenjem, ali jednako tako bit će tu i ralice koje će moći, ako dođe do tih većih količina snijega, taj snijeg i ukloniti. Prioritet, kao što znate, imaju brdske ceste, ali jednako tako i sve one zone gdje grad Zagreb ima javni prijevoz. Zagrebačke ceste su jučer tijekom dana proglasile treći stupanj pripravnosti zimske službe na području grada Zagreba. Što to znači? Da su svi 293 ekipe jučer pregledane i stavljene u funkciju i operativno osoblje stavljeno na raspolaganje.